Nakon izbora Turudića svima u ovoj zemlji je potpuno jasno da je njegov izbor bio isključivo motiviran time da zaustavi postupke protiv korupcijskih afera HDZ-a. Kada smo preksinoć, odnosno prekiče i cijelu noć preksinoć, bili kao zastupnici na Trgu Svetog Marka 22 sata i stajali tamo da bi bili glas i slika svih onih građana koji više ne smiju se spontano okupljati na Trgu Svetog Marka jer im je isti taj Andrej Plenković to zabranio, dobili smo brojne poruke, podrške iz cijele zemlje i brojne građane koji su čitavu noć dolazili da bi nam rekli istu stvar. Pozovite nas na ulice, doći ćemo. Pa dragi građani i građanke, pozivamo nas na ulicu, pozivamo vas na Trg Svetog Marka, pozivamo vas da dođete tamo gdje vam je mjesto, da bi svi zajedno rekli da je ovoga dosta, da idemo na izbore i da ćemo pokazati Andreju Plenkoviću da nakon što nam je ukrao tvornice, nakon što nam je ukrao gradove, nakon što nam je ukrao sve što se u ovoj zemlji ukrasti može, da ono što nam nije ukrao je otpor. Ono što nam nije ukrao je ono po čemu smo još uvijek društvo. Nije nas razdijelio na jedne protiv drugih. Nije dobio dvije Hrvatske i pokazat ćemo mu u subotu da postoji jedna Hrvatska i da postoji društvo koje još uvijek zna pružati otpor prema institucionalnom nasilju i autoritarnosti koju on čitavo ovo vrijeme provodi. Ovo je njegov kraj. Je li ovo početak koalicije ljevice?